Dobra večer, dobrodošli u Newsflash Glas Amerike na hrvatskom jeziku. Iz emisije izdvajamo. U emotivnom govoru na temu reforme sustava zdravstvene skrbi, predsjednik Obama pozvao je republikance u Kongresu da mu se priključe u njegovim naporima, jer kako je rekao, sada je došlo vrijeme za reformu. Neću gubiti vrijeme s onima koji su zaključili da je politički bolje uništiti ovaj plan nego ga poboljšati, rekao je predsjednik Obama, a svojim protivnicima je poručio: vrijeme za svađanje je prošlo, dosta je političkih igara, kazao je. Prema njegovim riječima, pogrešne informacije dovele su do toga da su sada brojni Amerikanci nervozni zbog reforme. Da mi planiramo uspostaviti odbore birokrata koji će imati ovlasti da ubiju starije građane. Takva izjava bila bi smiješna da nije cinična i neodgovorna. To je jednostavno laž, kategoričan je bio predsjednik Obama. Njegova druga tvrdnja međutim izazvala je neuobičajenu reakciju s republikanske strane. Onima koji tvrde da naš prijedlog reforme uključuje zdravstveno osiguranje ilegalnih imigranata kažem da to nije točno, istaknuo je predsjednik Obama, a uzvikom "to je laž" oglasio se republikanski kongresnik Joe Wilson iz Južne Karoline. Wilson se nedugo nakon toga ispričao predsjedniku, a u priopćenju je ustvrdio kako je njegova reakcija bila neprilična i za žaljenje. Wilsonov stranački kolega, senator John McCain, smatra njegovu reakciju neprimjerenom. To je apsolutno izraz nepoštivanja, nepriličan u Kongresu i bilo gdje drugdje i on se treba trenutno ispričati. U odgovoru na govor predsjednika Obame, koji su također prenijele televizijske postaje, republikanska stranka ustrajala je u svojim stavovima. Zamjena vašeg sadašnjeg zdravstvenog osiguranja vladinim fondom nije pravi odgovor. Ostaje da se vidi je li predsjednik Obama uspio promijeniti raspoloženje kritičara prema njegovom prijedlogu reforme sustava zdravstvene skrbi. Obitelj navodnog organizatora terorističkih napada na Sjedinjene Države 11. rujna 2001. godine, Khalida Sheikha Mohameda, objavila je njegove prve fotografije iz Guantanama. Stručnjaci kažu da te fotografije sada koriste militantne organizacije kako bi svoje članove potakle na nove napade na Ameriku. Fotografije su u srpnju ove godine snimili djelatnici Crvenog križa u zatvoru u Guantanamu. U Crvenom križu kažu da fotografije nisu bile namijenjene objavljivanju, ali da ta organizacija ne može odrediti obiteljima zatvorenika što da s njima čine. Nakon više mjeseci iščekivanja, znanstvenici su dobili prve fotografije s nedavno popravljenog teleskopa Hubble. Tu su galaksije stare milijarde godina ili fotografije zvijezda koje se rađaju na udaljenosti od 6 milijuna svjetlosnih godina. Teleskop Hubble nalazi se u orbiti oko Zemlje već 19 godina, no u svibnju je dobio nove leće, nove kamere. Sada može vidjeti dalje i jasnije nego ikada ranije. U NASA kažu da je Hubble sada poput novog teleskopa, da ima snagu sa svojim fotografijama svemira da zapanji, a možda i revitalizira američki svemirski program kojem su potrebna dodatna sredstva i nova misija. Glavni direktor kompanije Apple, Steve Jobs, vratio se ulozi čelnika za odnose s javnošću, osobe koja predstavlja nove proizvode. No više od objavljivanja novotarija iz Apple-a zanimanje je izazvalo to što se Jobs pojavio pred kamerama prvi put od kada je priznao da je teško bolio. Jučer je objavio da je u proljeće dobio novu jetru od jednog mladića koji je preminuo u prometnoj nesreći. 54-godišnji direktor Apple-a zahvalio se na tom poklonu koji mu je spasio život, te je pozvao Amerikance da budu donatori organa. San američke tinejdžerske teniske senzacije Melanie Oudin prekinut je nakon što je jučer poražena na US Openu od Dankinje Caroline Wozniacki. 17-godišnja Oudin, koja je izbacila niz nositeljica turnira iz Rusije, previše je griješila u četvrtfinalnom meču te je izgubila 2 puta po 6-2 u setovima. Inače danas se ulasku u polufinale nada hrvatski tenisač Marin Čilić, koji igra protiv Argentinca Juana Martina Del Potra. To je bilo sve što smo vam pripremili za večeras iz Washingtona. Još da podsjetimo, možete nas pratiti putem interneta glasamerike.com. Hvala na pozornosti i doviđenja.